uključiti snimanje. Evo, želim vam još jednom svima dobra, dobru večer. Pozdravljam vas iz Zbilja, Osijek, malo da ko nije čuo za Zbilje. Ja ću vam danas malo neki novi informacija. Nije se puno toga događalo ovih dana, odnosno nisu ni oni objavljivali neke stvari je nešto u oko Eko Tehnoparka. Gospodin Junicki je napravili su jednu 10, 10 minutni video. Možete ga naći. Ja sam ga htio pokazati, ali ovaj rekli smo Mirapolis danas ne pušta YouTube videa. Tako da stavit ćemo ga u Facebook grupi. Početak možda prva minuta interesantno, onda je samo razgovor koji je na ruski, dakle onaj ko razumije ruski će mu biti interesantniji, ali evo druge neke novosti nije bilo, međutim, evo ide sve po planu, tako da eh, proći ćemo ovu eh, prezentaciju, uvodni dio, pa ću vam kasnije reći još o nekim zanimljivim novostima eh, i interesantnim stvarima koje se događaju mogu reći, kod nas u Hrvatskoj. Dakle, što je Skyway? To je jedna nova generacija transporta. Kada vidite ovaj jedan vlak, znači, je vlak je vlake, međutim, ne, ne, ne ide dolje na, na podlozi, na zemlji, nego na ovim stupovima tračnice su podignute u gradu od 3,5 do 15 metara, a van grada čak i do 35 metara gdje je to potrebno. Ima više razloga za to, ali kasnije ćemo u prezentaciji malo više. Gospodin Anatoli Junicki, to je jedan ruski znanstvenik, inovator, on je vodeći glavni konstruktor i on je prvi čovjek Skyway grupacije. On je odgovoran za ovu ideju. Prije gotovo 40 godina je primijetio da se u velikim gradovima stvaraju velike gužve zbog sve više i više razno raznih vozila koje se svi kreću na tlu. Razmišljao je kako da to riješi i kako da što brže, što bolje poveže i velike gradove. I tada je došao na ideju da se napravi jedno vozilo koje neće smetati, ne mora biti ukopano u zemlju kao metro, ne moraju se bušiti skupi tuneli. Znamo da je to najveća investicija u željezničkom pa i u putničkom prometu, cestovnom prometu i osmislio je ovu ideju. Dugo godina je to patentirao, konstruirao, slagao da bi evo mi danas u 2017. godini mogli vidjeti stvarno ta vozila koja su izložena koja se kreću već u minsku u okolici minska u bjelorusiji točnije kod jednog manjeg mjesta marina gorka i tamo, tamo se mogu vidjeti i prezentirati dakle ova prijevozna sredstva u minsku imaju urede i tamo ima preko 220 sada već stručnjaka visoko obrazovanih ljudi koji rade sa gospodinom Junickim i naravno imaju ekipu koja putuje po svijetu i dogovara poslove. E, to je jako važno jer čitav ovaj projekt je od kako je krenuo tamo daleke 78. Nogi se ovdje još nisu ni rodili u to vrijeme danas možemo vidjeti da se realizira i podijeljen je u 15 faza. Mi smo u devetoj fazi i još do ljeta, do prvog sedmog, će biti najmenje jedna faza. Dakle, tamo negdje u šestom mjesecu se očekuje da ćemo ući u desetu fazu. Što će se dogoditi u 15. fazi? 15. fazi kompanija planira ići van na burzu. Oni su 2014. godine u šestom mjesecu izdali 60 milijardi dionica, a ovog trena je prodano preko 42 milijarde, dakle još malo je ostalo. I svaka faza nosi određeni broj diskonta, to ću vam kasnije pokazati. Tako da se za kupovinu dionica Skyway kako idete iz jedne faze u drugu fazu povećava cijena odnosno smanjuje se diskont i u 15. fazi će jedna dionica vrijediti 1 američki dolar i sa tom cijenom izlaze van na burzu dakle to nije kalkulacija ili plan neka vizija nego je to stvarno dakle cilj koji je koji će biti ostvaren. Kratko samo zašto je Skyway potreban, pa kad pogledam potreban je čitavom svijetu. Zato što je puno jeftinije u odnosu na klasičnu željeznicu, 4 do 5 puta brži nego klasična željeznica. Mi sada već imamo vozila koja putuju 500 km na sat, a negdje za dvije, dvije i pol godine će, ako se dozvoli po, po, standardnima, moći voziti i do 800 km na sat. Puno jeftinije za održavanje, potpuno neovisano vremenu, može se koristiti čitave godine za sve ekstremne uvjete i za vruće pustinje, za sibirske hladnoće, planine, uvale, kanjone, rijeka i ono što je jako bitno, potpuno obnovljivim izvorima energije će se pokretati, dakle neće trošiti ni jednu litru fosilnog goriva ili kilogram fosilnog goriva, znači 100% ekološki i tiho. Buka je 60 do 65 decibela, to je jako važno, i ono možda je na kraju, ali bi stavili na prvo mjesto, najsigurniji prijevoz od bilo koje vrste od bilo koje druge vrste. Ne postoji mogućnost sudara, ne postoji mogućnost mimoilaženja, jedna traka ide na jednu, druga na drugu stranu i na taj način znači vrlo velika sigurnost. A i van grade će biti postavljeno na 10-15 metara visine, tamo gdje najmanje ptica e, ima i ne, ne može udarati, znači u životinje posebno to u australiji gdje je veliki problem sa klokanima oni će taj problem riješiti ne znam da li vam je poznato kako su do sada rješavali na surovi način pa stavljali su na velike njihove kamione oni tu povežu kao vlakove stavljali su izuzetno snažne čelične branike jer jednostavno ne mogu paziti na te klokane i ako kloka naleti, onda prođe kao mačka koja prelazi cestu i tamo naiđe auto. Jel? Znači, tako je bilo. Odnosno, tako je u Australiji. Koje vrste prijevoza imamo? Unibus, unibike, to su za gradski promet, brzine 150 km sat. Unibike kapacitet jedna-dvije osobe, a unibus od 7 do 168 km osoba. Znači, bezopasni, pouzdani, nemaju gužve na raskrižima, nema prometa u oba smjera, to sam rekao, tako da će biti jako interesantno. Teretni promet, isto interesantan, trenutno postoje šest modela za teret koja su gotova, samo ih treba proizvesti. Brzine do 120 km na sat i razdaljine 10.000 km praktički, znači nema ograničenja. Izuzetno brzo se postavlja taj teretni, 1 km u 24 sata, znači ako je nekoj kompaniji ili vladi ili, ili nekome potrebno, jako brzo se da napraviti i riješen problem prijevoza. Turska, Rusija su trenutno najozbiljniji partneri, a Indija naravno već je i naručila jedan, jednu dionicu. I za velike brzine imamo Speed koji povezuju velike gradove, to će biti najinteresantnije, najljepše putovanje, 500 km na sat, putovanje i razdaljina isto neograničena, znači možemo krenuti od Barcelone, pa do Vladivostoka putovati. To nije ona transibirska željeznica da putujete dva tjedna nego se to možda u dan jedan prođe jer stvarno su ogromne brzine i bit će interesantno jedva čekamo da se možemo provozati sa time razne izvedenice mogu biti mogu se spajati znači praktički mogu spojiti i transportni teretni prijevoz sa speedovima nema ograničenja. Ovo je jedan primjer za teret, za kutije. Tračni prevoz, tako da dođe viljuškar, ubaci, već ide dalje, drugi i jednostavno najbrži način. I bit će sigurno i najjeftiniji. Ovo je jedan Unibike za razgledavanje. Recimo može se postaviti po gradovima, može se staviti na turistička mjesta, a isto tako mogu se povezati, to je kao taksi, da se povežete s jednog kraja grada na drugi. Ne želite putovati sa drugima, želite biti sami, znači za jednu ili dvije osobe. Inače, jedan od velikih problema autonomije, automatsko vozila je Skyway riješio na vrlo jednostavan način. Mercedes stalno ispituje ulaže milione i milione da napravi vozilo koje će se samo kretati, ali vi znate da je stvarnost veoma daleko od toga. Može negdje gdje nema prometa to napraviti vozice, ali ja mislim da vi ne bi spavali na suvozačkem ili na stražnjem sjedalu da vas automatski netko vozi. Ali na ovom Unibusu, Unibajku će to tako biti i nema mogućnosti da vas netko udari. Hur željeznica jako je bitno, znači ako vozilo nije na podlozi dolje, može se smanjiti 45% otpor zraka, a vi, mi znamo da vučna sila je potrebna za 90% otpor zraka, pogotovo ako se pređe 100 km na sat, jer u tom slučaju se još povećava. Ja sam išao u prometnu školu, istina bilo je davno, ali sjećam se dobro da smo jako e, mnogo učili o tome, da kad se poveća brzina preko 100 km, onda i automobili i sva vozila enormno povećavaju potrošnju. Jel? Tako da na visini u gradu od 3,5 do 15 metara ti mali elektromotori će trošiti izuzetno malu količinu energije. Ne znam je sam spomenio, na, pogotovo van grada, a i u gradovima gdje to god bude bilo moguće, će biti postavljani tvornice energije. Ja bi to tako nazvao. Znači, Skyway će biti tako konstruiran da samom sebi proizvede energiju. Znači, vjetrenja će, solarni paneli će biti postavljani na te stupove i na taj način će se samom sebi znači proizvoditi električna energija. Isto tako i šine, kad pogledamo ovu sa ljeve strane, tu se vidi da je vrlo mala dodirna točka, znači neprecizno, ne možete vi na jednoj željeznici imati teretni vlak, pa putnički, pa šinobus i sve ostalo. Recimo u Skyway će biti posebno napravljen za Unibus, posebno u gradu, Znači, posebno svaka šina, tako da će biti prijanjanje i otpor kod trljanja puno manje. Ovako će izgledati šina, odnosno već izgleda. Gore ima čeličnu glavu. U sredini meso je od betona i gume, specijalna mješavina gume i betona, i čelične sajle koje održavaju čvrstoću, koje se mogu po potrebi znači zatezati, tako da na taj način održava čvrstoću. Evo službeno su objavili da je od 50 do 100 godina moguće znači, bez zamjene koristiti ovakvu vrstu tračnica. Kotači imamo nekoliko izvedenica, recimo ovaj za gradski prijevoz će biti da ima još jedan kotač sa strane koji održava stabilnost tako da ravnomjerno vozilo se može kretati inače svaki, elektro, svaki kotač je ujedno i elektromotor junicki linijani gradovi to je isto interesantno za otoke povezivanje znači mogu se sagraditi neboderi koji će biti povezani sa Skyway prevoznim sredstvom. Ne narušava okolinu, vrlo lijepo. Ovi u Emiratima vole take stvari. Oni su i prvi uplatili. Inače su naručili za milijardu i pol dolara ciljani projekt. Pola milijarde su uplatili na Skyway račun. A ovi iz Indije su naručili tri ciljana projekta, od 922 milijuna dolara vrijednosti. I uplatili su prvu ratu za troškove projektiranja i za geodetske troškove. Znači neki 15 posto. Tako da, Skyway ovog trenutka ima prodana četiri ciljana projekta, jedan im je dovoljan da budu na burzi. A očekuje se ove godine puno više ciljanih projekata realno je očekivati između 10 i 17, ali razgovara je se o tome da to se poveća čak i na 30. Ja vjerujem kada jedan ciljani projekt krene, da će onda i drugi isto tako gledati. Koje su potrebe u svijetu? Pa u EU, uniji, London, Berlin, Moskva, Vladivostok, dalje do Tokija, isto tako je Barcelona, Moskva. Australija ima predbilježbu za 40.000 km. Znači to je trenutno najveći projekt. Rusija, rekli smo za teretni program, Bolivija, Vjetnam, Ujedinjeni Arabske Emirati, to smo već rekli. U ovom trenutku u pregovorima je uključeno 116 projekata, znači 116 razno raznih delegacija iz čitavog svijeta. Većina njih su već bili u ekotehnoparku u Marini Gorki kod Minska. Planira se, rekli smo, do 30 projekata i gospodin Junicki je rekao on sada vidi da će između 10 i 17 biti svakako ove godine. Ono što je interesantno, kada su pravili plan za ciljane projekte, trebali su od 2018. početi sklapati ugovore za ciljane projekte, međutim, evo, godinu dana ranije se to dogodilo što je nama jako dobro jer nam daje veliku dozu sigurnosti i kako smo u početku investirali u Skyway imali vrlo visoki rizik sada kako su faze podmakle ulazimo evo skoro u desetu fazu tako rizik se sve više i više smanjuje odnosno oni koji su prije šest mjeseci investirali već samo pod diskontnim cijenama imaju dvostruko ili trostruko, više zavisi koji su, koje su pakete uzeli. Dakle, u Kanadi se razgovara, ovo sam naveo samo nekoliko od ovi 116, SAD u samo okolici Houstonu imamo 11 projekata u vrijednosti 10 milijardi dolara, Indija, oni su potpisali tri projekta, ima dokumentacije o tome i ja sam govorio na prošlim webinarima i seminarima o tome. Afganistan i Kolumbija imaju najveću proizvodnju litija preko 90% i jako imaju problem transportiranje iz, rud, iz rudnika do brodova. A Skyve ima zato odlično jeftino rješenje. Filipini, delegacija s Filipina je već bila u e, ekotehnoparku Čečenija isto su bili. Sam predsjednik Erdogan je obećao sada do 6. mjeseca doći u Tursku, odnosno obećao dogovorili su. Ujedinje, za Tursku samo da kažem, da Turska priprema jedan ogroman projekat, gradnju novih skijaških centara i želi velike gradove povezati sa Peko Skyway-a i već su i najavili, već novine pišu tamo Znači, o tome smo isto već izvješćavali. U Arapski Emirati potpisali su ciljani projekt, ne znamo točno koje, znam da ima jedna dionica za Unispeed za veliku brzinu, a mislim da je i ovi unitski linearni gradovi da su u tome. Malo su tajnoviti, ali su bili već nekoliko puta, evo sam nedavno opet, i rekli su da namjeravaju. Još 6 milijardi dolara investirati u SkyWay zato što im se čini veoma interesantnim. U Slovačkoj i Mađarskoj postoje 5-6 ciljanih projekata o kojem se sada priprema projektna dokumentacija. Austrija Austrijsku delegaciju sa predsjednikom Austrije očekuju u Minsku. Sada u petom mjesecu to će biti sigurno i video snimljen i bit će puno informacija o tome. Zato što eh, oni u Beću od 2025. do 2027. žele iz uže eh, gradskog područja izbaciti sve benzinske i dizelske automobile, znači sva vozila, a ovo će im biti jedno od najboljih rješenja. I sad se za njih posebno jedna ekipa u Minsku pripremaju, njih 7-8, znači, radi se jedna ponuda za Beč kasnije i za druge gradove isto. To će biti ogroman projekat. Njemci su također bili, nemamo mnogo informacija što se događalo, ali su bili u posjeti u Minsku i došli su vidjeti što, što se radi. Rusija, isto, inače, e, ruski časopisi stalno obavještavaju o Skyway-u, stalno se to spominje, i teretni program im je veoma interesantan. Inače, iz 146 zemalja e, su ljudi kupili dionice Skyway-a, Rekli smo preko 42 milijarde je otplaćeno u potpunosti. A još ja vjerujem između 5 i 7 milijardi se otplaćuje, a to nije još gotov certifikat zato što tek kada otplatite zadnju ratu ili kupite jedan paket u cijelosti, onda se radi certifikat. Tako da nema još puno, znači nekih još 10-12 milijardi dionica je u prodaji. Interesantno je da sve više se prodaje iako je diskont manji. Zašto? Pa u 14. fazi će diskont biti možda jedan naprema 20, jedan naprema 40 i onda će se brzo rasprodati jer onda dolaze veliki investitori koji kupuju <kli> po takvim diskontnim cijenama. Evo to je park. Ono što je bitno da je ovih dana su objavili da su ovaj središnji dio za Unibus i Unibike u potpunosti završili. Sada su, baš je to gospodin Junicki pričao na ovom youtube I radi se ovaj muzej ovdje, prihvatni centar, onda bit će gotova i trasa za teretni program i bit će gotova gotova trasa, ali samo dijelom za najveće brzine. Jer još 16 km dalje, to su tek sad nedavno prije neki mjesec i pol dobili građevinsku dozvolu da naprave tako dakle da sa Juni spidom se može postići brzina do 500 km na sat, a kasnije će se testirati do 800 km na sat. Jer vi znate da sve što se testira, isprobava, netko mora doći, odobriti i reći ovo je sigurno, isto kao kad uvozite neki proizvod, jednu novu čokoladu, mora se napraviti ATESL. Tako i delegacije iz Australije su bili sada baš da se uvjere u sigurnost Skyway projekata, jer oni namjeravaju stvarno milijarde investirati u Skyway vrstu prijevoza. Ono što još važno reći, kada se prodaju ove dionice, onda će Skyway pustiti u promet ciljane projekte. Dakle, oni ciljani projekti koji ne mogu biti isfinancirani od strane privatnih investitora kao što je to slučaj Indije, Emirata gdje su privatni bankari investirali i Turci također privatni investitori će investirati. Ali recimo, ne znam, neke naše zemlje, Hrvatska, Srbija, Mađarska, nemaju takav kapital i ja onda će Skyway napraviti, izraditi dionice za taj projekt, ne znam, projekt povezati Budimpeštu sa Segedom, recimo u Mađarskoj i to će biti izdane dionice koje ćemo mi isto moći kupiti, znači investirati. E sad, ove osnivačke dionice su interesantnije za nas jer ćemo imati dividendu od svih projekata u svijetu, a ciljani projekt znači samo za taj projekt koji je određen. Evo ovo sam htio pokazati. E, ono što je novo sada, da je prošao jedan sajam u Džakarti, u Indoneziji. E, to je sajam kao u Berlinu što je bilo, svake druge godine se održava. Sad u Indoneziji ne znam li svake godine ili svake druge. Uglavnom Skyway je imao, to je bio naš štand. Evo jedan moj poznanak, poznanik iz Slovačke je bio tamo i on je napravio nekoliko fotografija. To je Franjo. Inače, ovaj, s tim sam putao već na dva seminara. Evo vidite ovdje Viktora Baburena i Alekseja Suhodejeva. Oni su, njih dvojica su bili znači, predstavnici članovi upravnog odbora Skyway Holdinga. Evo, to je to, znači, od 20. 21. marta, ožujka, aha, to je sljedeći, o, ovo su već označili sljedeći. I odmah su imaju taj običaj da naprave i business meeting, tako da Skyway, znači, pozvali su i suradnike koji su investitori kao i mi, ja. Evo nekoliko slika. Ovo je tamo njihova ili policija ili neka vojska. Vidio sam da stvarno oni organizirano tamo idu. Evo ovo su vojnici. Dakle, idu na te sajmove. Tako dakle, da im je Viktor Babur nešto objašnjavao. Ovo je kotač, znači elektromotor, pa je objašnjavao kako se to, kako to funkcionira. Ovo je presjekone hur šine. Dakle, evo još malo slika. Evo, malo i druge štandove su slikali. I tamo je to moderno napravljeno kao da ste negdje u Europi. Evo vidi se da je Alex malo viši čovjek ili su ove indonežanke malo manje. Evo to je taj business meeting gdje su, znači to je 30. marta bilo, znači prije 4, 5, prije 5 dana su oni to radili evo nije i bilo toliko kao u rigi ali opet za prvi puta sasvim dovoljno to smo vidjeli ovo je isto jedna slika još sa e, sajma e sad e, htio sam još ubaciti neke slike ovo više nije indonezija zato što ima svakakih ljudi Uh, uvijek je lakše o negativnostima pričati. Čuli smo da Evgeni Kudrašov, direktor Skyway Capitala, ne postoji. Pa evo, ako ne postoji on, ne postojim ni ja. <laughs> uh, to je sada bilo u Slovačkoj, kada smo bili prije dva mjeseca. Evo pa, rekao da pokaže malo slika i o tome. Ovo je isto Slovačka, ovo je voditeljica programa, Solar Franjo, on je regionalni lider za Slovačku, Evgenij Kudrašov. Evo tu sam ja dobio diplomu za mastera i ovo su još ostali masteri. Znači to je sve Slovačka. Neki certifikat smo još dobili, ne znam za čega je to bilo. Evo ovo je Franjo Fra, solar Fra, Franjo. Inače, on je doveo delegaciju iz Slovačku u Minsk i doveo je ove Arape koji su odlučili investirati 6 milijardi dolara. Tako da je on važan čovjek. Ovo je naša delegacija, moj prijatelj Šandor iz Mađarske i naša dva suradnika. Tu smo, to je znači u Slovačkoj još uvijek. E, ovo su pozvali van neke ljude koji su članovi upravnog odbora skyway i e, dva top eksperta. Znači ovaj je jedan top ekspert i ovaj je drugi top ekspert. Voditeljica programa i njezin suprug, inače e, ovaj ne znam sada kako se zove on je bodybuilder i prvak Europe u bodybuildingu na osnovu njegove inicijative su u Skyway UniBike postavili programe i kao osobnu biciklu da imate da se može ovaj voziti i Neta Andjane ova plavuša ona je iz Latvije i ona je isto organizacija organizira seminare po e, Europi i Rusiji za Skyway. Aleksej i još jedan predavač, ovo je Sibirjakov i on je isto u članu upravnog odbora. I evo, Kudraš ovo opet, živ i zdrav, možete ga i na fejsu vidjeti. Aleksander Plac, ako ste bili u Berlinu, morali ste biti na Aleksandr Placu. Kažu, ko ne dođe tamo, nije ni bio u Berlinu. E, gospodin Laso Sivoš, moj sponsor je i regionalni lider za Mađarsku. E, ima oko 6000 ljudi u svojoj organizaciji. Sad nam je bio prošlog tjedna, predprošlog tjedna u Osijeku. Napravili smo seminar. Znači, bili smo u devetom mjesecu u berlinu posjetili smo mese odnosno sajam svake druge godine ovo je berlin dakle prvi put sam se susreo sa juni om odlično izgleda još jednom juni evo ovako izgleda iznutra znači ima vrlo lijepa udobna sjedala ima pedale ima jedan monitor gdje si možete vidjeti koliko ste električne energije proizveli i naravno sudjelujete u smanjenju CO2, tako da će vam se čestitati. Ovo je Unibus, inače dva sjedala ima za sjedenje, a 14 za stajanje. To je taj što je bio izložen u Berlinu, ali u... E, Minsku 1.7. kad se očekuje 3000 ljudi na otvorenju, biti će i od 7 sjedala i još će biti ukupno 5 vozila će biti, nisu ni htjeli reći koji su. Evo druga strana, Unibusa, dakle, to je kao jedan manji tramvaj. Lijepo su oni to napravili, niko ne bi rekao da je to ne znam, neke ruske proizvodnje, to se sada već promijenilo u svijetu. I Rusi imaju avione ono, super moderne, tako da. Gospodin Viktor Baburin. Evo, tu smo mi, ekipa. Aleksej Suhodejev, Laso Sivo Šmađar i Viktor Baburin, desna ruka Junickog. I glavni čovjek za pregovaranje. To je dakle, još uvijek smo u Berlinu u e, unibusu. Ovaj čovjek je Robert Hook, on je bio e, bivši ministar prometa i veze Australije i glavni čovjek, znači za Australiju. Znači, on povezuje Skyway i Australiju i sa delegacijom i sve evo njega sam imao i prilike isto u Berlinu upoznati, a ono je iza su stavili jednu maketu, da imaju i oni maketu, jer svi su donosili samo makete, a pošto smo imali dva vozila prava, nek' bude još jedna ekstra i maketa, gdje se može pokazati odmah kako to funkcionira. Evo ovo je isto u Berlinu, tu možete vidjeti taj Unibus i ovaj mali, Juni Bike. Ovdje smo već odletili u Rigu, u Latviju. Evo rekao sam gospođa Ineta Tanđane ona je glavna, inače postala sada top ekspert u skyway -u, A ona organizira sve seminare, offline seminare, zato je odgovorna. Ovo je, tu je bilo nekih 160 ljudi čini mi se, Znači, iz nekih sedamnaest zemalja. Evo, ovaj momak Franjo, koji je bio sada u Indoneziji. I ovaj drugi Franjo, isto su jedan i drugi. To je još uvijek Riga, Latvija. Uvijek je običaj kada se završi seminar, da članovi upravnog odbora sjednu i daju sat vremena mikrofon u ruke gledateljstvu, koje god pitanja želite, možete postavljati. A, da ne kažu da nismo izašli u grad, bilo je jako, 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 jako hladno. I smrzli smo se, pravo smo se smrzli, ali smo izašli malo u Rigu da napravimo nekoliko fotografija. Evo, ko zna kada ćemo opet u Rigu ići, ni kožna jakna ni džemperi ni dugački gače nisu pomagali jer onaj baltički vjetar je bio ledeno hladan <gled> a, ovo je jedno njihovo vozilo a, ispred hotela tamo gdje smo bili evo malo sličica a, Imamo još malo vremena da predstavimo nove pakete. Ne znam da li me još čujete ili se veza izgubila, nešto ste se utihnuli. Jeli da napravimo jednu pauzu a čujemo. Super, dobro je. Super. Ako neko bude htio, možemo poslati te prezentacije na mail, nije nikakav problem. Evo dakle, imamo dva nova paketa, to su akcijski paketi. Jedan košta 1000 dolara, drugi... A, 300, 300, da, ovo je 600 dolara, ali ovo na drugom paketu ću bolje objasniti. Znači, ovaj prvi paket je 300 dolara mjesečno, i imate 110 diskonta. Dobijete, znači ako plaćate 2 mjeseca, dobijete 66.000 dionica. Međutim, ako platite i drugu ratu u roku od 24 sata, znači zapamtite, to piše kad kliknete na e, želim vidjeti više, onda ćete dobiti još 21.000 dionica e, gratis ponusa. I dobit ćete jedan grm borovnice, sa natpisom na, sa vašim imenom koji će biti posađen tamo u Ekotehnopark. <gled> Drugi paket košta 500 dolara mjesečno, njega ne morate platiti odmah, znači njega možete platiti i sljedeći mjesec, diskont je 125. Tu ćete dobiti jedno drvo, neku vočku, jabuku, krušku, dunju, gunju, ne, nešto će biti, isto sa natpisom sa vašim imenom. Zatim imamo ove naše najpoznatije pakete. Imamo start paket, 25 dolara mjesečno, međutim baza je 21.250. Ovaj paket ako izaberete, onda će vam sistem odmah ponuditi da platite prve dvije rate. I zahvaljujući tome, ćete dobiti još 3750 dionica, ukupno 25000 dionica imate. Znači prvi mjesec 50 i ukupno je 9 mjeseci i onda ovo ostaje još 8 mjeseci po 25 dolara, što je neki 185 kuna. Sljedeći je senior paket, 36000 dionica, međutim ako prvi mjesec platite duplo, on ne ide na 9 mjeseci nego na 7. Znači, prvi mjesec 100 dolara i 6 mjeseci po 50. To je ukupno 400 dolara, dobite 42.000 dionica. Steady paket, nosi 115.000 osnovi, osnovni, međutim, platili ste dvije rate, znači 200 dolara pro mjesecu, još 8 mjeseci po 100 dobit ćete ukupno 135 tisuća dionica. Biznis plus, 200 dolara mjesečno na 8 mjeseci, prvi mjesec 400 i onda još 7 mjeseci po 200 dolara, imate 270 tisuća dionica. U desetom, desetoj fazi će to biti negdje oko 180-170 tisuća dionica. Dakle, kako se faze prelaze, tako i diskont se smanjuje. Iste te pakete imamo u osnovnoj izvedbi. U startu plaćate 25 dolara, ide na 10 mjeseci. Znači nema duplo, međutim da bi dobili bonus od 3750, kako ste platili prvu ratu i u roku 30 dana pronašli još dva investitora koji su uplatili minimum taj paket u 25 dolara, dobit ćete ukupno 25.000 dionica. Znači, 21.250 osnova, bonus za dva nova suradnika, direktna, 3.750. Isto vrijedi i za senior paket, znači 8 mjeseci po 50 dolara. Ako dovedete dva nova člana sa minimum 25 dolara, ne mora biti 50, dobit ćete ukupno 42 dionica. 36.000 dionica vam stoji u rezervaciji, a 6000 tisuća će vam sjesti na premium račun kada otplatite zadnju osmu ratu u roku od jedne minute. Steady paket 100 dolara mjesečno, 10 mjeseci, znači 1000 dolara je paket, 115.000 dionica plus 20.000 ako ste doveli dvije osobe sa minimum startnim paketom od 25 dolara, 135.000 dionica ćete dobiti. Ovaj je Business Plus 200 dolara, znači ukupno sa bonusom 270.000 dionica 9 mjeseci po 200 dolara, to je 1800 dolara. Isto pravilo vrijedi, znači jedan od ova četiri paketa trebaju dva direktna suradnika u roku 30 dana kupiti, najmanje jednu ratu. Čim tu jednu ratu plate, verificirani su im računi, nemojte zaboraviti, i vaš i njihov mora biti verificiran, u tom trenutku vam sjeda 54.000 na bonus račun imamo Inotrans paket, 115.000 dionica za prvi put, uplatu od 1000 dolara, drugi put u ovoj fazi 150.000, a treći put ako platite dobit ćete 200.000 dionica za taj paket. Za one koji žele kupovati djeci, mogu registrirati na svom back office osobu od jedan dan, odnosno već kad dobije prvi dokument, do 17. pol godina, 65 dolara mjesečno, ukupno 9 mjeseci. Student paket e, dobiva 216.000 dionica, 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci. Imamo jedan business start paket, dva puta po 300 dolara, dobijete 66.000 dionica, ako oba dvije rate platite odmah, znači isto u roku od 24 sata, dobit ćete dodatni 21.000, što iznosi 87.000 dionica. Zatim imamo mjesečno 500 dolara, 10 mjeseci imate 675.000 dionica. Mjesečno 1000 dolara, 10 mjeseci dobit ćete 1.700.000 dionica. Za mjesečno 2.500.000 dolara, 10 mjeseci dobit ćete 4.500.000 milijuna dionica. I za 5.000 dolara mjesečno, 10 mjeseci dobijete 9.500.000 milijuna dionica. Ako platite paket odjednom od 10.000 dolara, dobit ćete 1.800.000 dionica. Ako platite za 25.000 dolara paket imate 4.750.000 dionica i najveći paket od 50.000 dolara donosi 10 milijuna dionica. Ima tu još jedan paket od 5.000 dolara, nije mi stao, u back office ga možete vidjeti. I imamo tablicu, iz tablice je moguće kupovati sa bilo kojeg računa, znači imate na osnovnom računu, na bonus računu ili na share računu. Share račun jedino tu možete i potrošiti. Kliknite na plus, odaberete paket, cijena je 15, 30, 60, 130 dolara, 200 i tako dalje do 150 tisuća dolara paketima, a ovo je diskont. 25, 30, najveći diskont je 225. Količinu dionica, dobivate znači za 15 dolara 375 dionica, recimo za 200 dolara dobijete 17.000 dionica. Ovo su najnepovoljniji omjeri, barem tu neki do 2-3.000 dolara, ali iz share bonusa jedino tu možemo potrošiti. Jel? Inače ovdje je već navedena cijena, znači za izlaskom na burzu, tako da u svakom slučaju je uvijek isplativa. Svaki onaj koji investira u Skyway do 16.4.2017. dobit će jednu plaketu sa svojim imenom u Skyway muzeju tamo u Ekotehnu parku. Dakle, Trebali su samo oni dobiti koji su investirali 5000 dolara ili više, ili oni koji su investirali prije nego što su izdali, znači kad su izdali dionice, pa prije nego što su počeli raditi sa mrežom, međutim dali su svima, evo 16.4. je rođena gospodina Junickog, i do tada ko bude investirao, pa i oni 15 dolara, Uh, njegovo ime će biti ovjekovječeno u Skyway muzeju. Za 10, 100, 200 godina netko će moći pročitati. Pero Perić je investirao ne znam, 250 dolara u Skyway i pomogao je razvoju ove kompanije koje danas radi 14 trilijardi dolara prometa. Dobro će zvučati, A ljudi danas vape za Skywayom, jedva čekaju. U, Skyway U se nećete ovako voziti, jer brzina od 500 km na sat nikoga ne bi ostavila na vlaku. Nećete se ni ovako voziti. Zašto? Pa zato što će puno brže odvesti sa jedne točke i na druge. Nije čudo da je Indija jedna od zemalja koja je prva potpisala jer oni vape, vape za Skyway projektom. <gled> biće i kod nas, biće u čitom svijetu. Najvažnije je da vi svi koji ste kupili ili ćete kupiti dionice, moći ćete e, uživati u dividendama, tako da to će biti super. Jedna jako važna stvar, uvijek naglašavam, kada radite registraciju, ako radite sa referral linkom, vidite koliko tu podataka treba ispuniti. Sad si zamislite ako pišete samo sa jednim prstom koliko će vam trebati, pa manje od 5 minuta. Ako uspijete to napraviti u manje od 5 minuta, onda je dobro. Ako razvučete na 15-20 minuta, da upišete nečiji broj telefona, e-mail, ime, prezime, pasvort, pasvort kad upišete jednom, otvorit će vam se nova rubrika, pa još jednom tada je velika mogućnost da vam SkyWay bude sponsor, a ne osoba koja vam je poslala link. Znači gledajte da ovu rubriku prilikom registracije napravite u roku minutu, dvije koliko je potrebno i onda neće biti nikakvih problema. Još sam vam dužan jednu stvar danas neće biti onakve edukacija kao zadnji put ali evo kratko što se tiče marketing plana da li se isplati nekome preporučiti vi kad se registrirate postajete klijent čim prihvatite uvjete korištenja postajete partner i možete uključiti neku osobu za sve prve linije direktno unilevel je marketing dakle nema nikakvih binarnih ovakvih uni level, kome preporučite, dobijate 15% od svake investicije, bilo na rate ili bilo na e, odjednom neki paket, ako neko kupi. U drugoj liniji dobijate 4%, u trećoj 2% i u četvrtoj liniji 1%, već kao partner. Ako postanete konzultant... Znači investirali ste 100 dolara, imate dva direktna suradnika koji su investirali 100 dolara, vi ste konzultant, tada već dobivate 15 u prvoj liniji, 5% u drugoj, 3% u trećoj, 2% u četvrtoj i 1% u petoj liniji. Mnogi me pitaju zašto Skyway ima takav marketing plan. Pa naravno da Skyway nije MLM kompanija, daleko od toga ali oni su tri brokerske kuće platili, dali su im 30% od utroška i oni su godinu i pol dana prodavali dionice i prodali su manje od 5% od onoga što je danas prodano. I onda su se odlučili, našli su ljude koji rade mrežu i drugih mrežnih marketinga, uglavnom Slovačka, Mađarska, Češka, tu su došli do tih ljudi, i ljudi su krenuli dobro raditi za godinu dana su prodali 35 milijardi dionica odnosno i mi smo već u tome jel? Zato su se odlučili na to pošto se pokazalo to kao jako dobra strategija odlučili su i ciljane projekte trenutno ima 5 milijardi dolara vrijednosti ciljanih projekata projekata koji će se prodavati isto putem ove mreže, nas ima negdje 125-130 tisuća sada u svijetu, u 146 zemalja. Tako da je mrežni marketing danas je nešto sasvim normalno, legalno, i e, vi koji ste u mrežnom marketingu znate koliko se tu promete, radi u čitavom svijetu, ja sam 25. godina u mrežnom marketingu, i mogu reći da mi se Skyway do sada najviše sviđa, a upoznao sam nekoliko kompanija već do sada. <coughs> Trebate se potruditi da postanete lider u Skywayu, tada će vas kompanija još više nagraditi. Kako postajete lider? Imate 200 dolara vlastite investicije, 3 direktna suradnika koji su investirali 200, a zajedno i vi i ti suradnici, ako još neko ima sa 50, 100 ili više, Imate 2000, vi ste lider. Dobivate 15% u drugoj liniji 7, 5, 3, 2, 1% u šestoj dubini. Ali to nije sve, jer osim liderskog bonusa dobijate 15% na share account. Znači ako ste ovaj mjesec zaradili 1000 dolara, još vas 150 čeka na share accountu od čega kupujete e, dionice iz tablice možete i ovaj onaj paket od 1000 dolara Inotrans isto kupiti iz share account ako vam se toliko skupi znači to ćete moći kalkulirati inače sav bonus koji dobivate na suradnike dobivate u roku od 2-3 minute i možete ga odmah koristiti možete se isplatiti van na vaš ADV cash pa na karticu možete na vašu banku a možete i kupiti dionice ili platiti sebi ratu. Znači, dostupno vam je u roku od dvije minute. Dobit ćete e-mail i značite od kojeg suradnika iz, ne znam, pete, šeste dubine dobivate određeni postupak. Znači, ako imate neku u šestoj dubini, investira 100 dolara, vi odmah dobijate 1%. Ako je u prvoj liniji vaš lider investirao 1000, vi ste dobili 150 dolara. Kako postajete master? Evo, uh, uskoro ćemo imati jednog novog mastera. Vrlo, vrlo malo fali. Čudi me da to nije još napravljeno, jer je jedna mala investicija, manje od 200 dolara je potrebna i izlazi jedan lider i master odmah, njegov sponsor. <clears throat> 1000 dolara vlastite investicije u prvoj liniji tri lidera, a ukupno prva linija i vi 5000 dolara investicije. Master dobija do 9 dubine bonus i dobija 30% na share account, što nije zanemarivo. Nakon mastera imamo ekspert. Ekspert ima tri mastera, u Mađarskoj ima jedan ekspert, ima 15 mastera ukupno. 10.000 dolara prva linija i vlastita investicija i ekspert dobiva do 20. dubine proviziju. Već na prvu liniju dobija 16%. I imamo za sada najveći nivo, to je top ekspert, trenutno pet ljudi je postiglo taj nivo, tako da su odlučili u skyway -u, uh, napraviti još dva nivoa. Ja se ispričavam što je 21 sati, ali evo još par minuta pa ćemo i završiti. <kuh> uh, top eksperste, ako imate vlastite investicije 10.000 dolara, imate 3 eksperta i ukupno 30.000 u prvoj liniji i vaša investicija. Do 24. dubine dobiva proviziju. I ono što je još interesantno, jedan poseban bonus za sve vas, bez obzira koji nivo imali, malo povećavo. Ako ste imali u kalendarski od 1. do 31. više od 5 prodaja, znači 5 prodanih paketa ili rata, dobit ćete osim 15% još 1%, znači 16%. Ako ste imali 10 prodaja, dobivate 17%, i ako ste imali 20 prodaja, dobivate 20%. Evo jedan primjer. Ovaj momak je imao u prošlom mjesecu 62 prodaje. Direktno. Znači, on je i unatrag vam isplate, znači ako ste ovdje imali 5 ili 10, oni vam daju još 1% na, na onaj prvi. Znači na 62 paketa ili rate, on je imao, ili ona, on je, znam da je on, 15,3, 18%. Što je jako visoka provizija. Ali brokerske kuće Neće ispod 30% razgovarati, a ništa nisu mogli prodati tako da je sasvim ok. I za nas je to dobro da smo uspjeli znači, doći do Skyway-a. <kuh> pa evo, jedna interesantna informacija za sve vas koji ste ostali na kraju. Ja sam danas imao jedan termin sa jednim saborskim zastupnikom. Veoma je uspješno. Izuzetno je zainteresiran za Skyway projekt. Uskoro će imati razgovore sa državnim tajnikom i onda znači idemo do ministarstva prometa i veze u Hrvatskoj. Tu smo imali. Tako da ćemo predložiti ciljani projekte za Hrvatsku. A ukoliko ne budu imali dovoljno novaca, stavit ćemo to kao ciljani projekt pa ćemo moći i mi sami kupovati sudjelovati, ne samo i Hrvatska, nego naravno čitav svijet. Jel? Jer tako ide ako netko želi, nema novaca, napravi se dio di, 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 dividend. Napravi se dionice, pardon, puno sam pričao danas. I te dionice se prodaju ljudima, investitorima, i onda se sagradi, vozi se i dobit se dijeli u onom omjeru tko je koliko investirao. Tako da je to interesantno. E, imamo jako puno mogućnosti. Mađari i Slovaci su već e, u podmakloj fazi, tako da već će se raditi projekti. Samo žele to onako izbaciti van u javnosti. Jo? Evo, e, ja sam ovaj tjedan u Splitu, znači tamo petak, subota, nedjelja. Napravit ćemo i tamo jedno ili više predavanja kasnije kad se vratim, onda opet u Osijek. U Osijeku imam uspješna predavanja, dolaze nam ljudi, uvijek su zadovoljni. Svaki put imamo nove upise, znači sve funkcionira. Ako niste znali u ADV Cash, možete sa karticama uplaćivati. Znači idete na depozit, kad se logirate, upišete iznos, izaberete, kliknite karticu. Nemojte zaboraviti, račun vam mora biti verificiran, inače nećete moći uplatiti, kliknite na potvrdi, upišete broj kartice na poleđini, kliknite u plati. Evo ja sam danas sa Adiko, jedna danas jučer, sa Adiko master karticom Hrvatskom platio. Novac je odmah sjeo na ADV cash račun. <coughs> Tako da mislim da to možete svi koristiti, bez obzira gdje živjeli, Srbija, Makedonija, Kosovo, BiH, znači Crna Gora može funkcionirati. A direktno u Skyway e, idu kartice, samo još uvijek ne idu naši, ako imam uvećanje da će nam to pokušati omogućiti. Tako da vjerujem da će to biti. E, pa evo, toliko bih ja za večeras. Sljedeći ponedljak ćemo napraviti opet webinar i e, YouTube video ću staviti sada na našu Facebook grupu gdje možete uvijek znači, ubaciti ljude koji su pokazali interes za Skyway. Evo, hvala vam lijepo na vašoj pozornosti. Želim vam ugodnu večer, želim vam puno uspjeha i da ovih preostalih 12-15 milijardi dionica prodamo malo više sa naših područja. Eto, pozdravljam vas i ja do idućeg webinara. Laku noć.